Desetodnevne pripreme fudbalskog kluba Sarajevo u našoj stalnoj bazi u Hercegovini, gradu Čitluku i hotelu Brotnjo su završene. Naši fudbaleri zajedno sa stručnim štabom i medicinskim timom boravili su u proteklim danima u Čitluku gdje su maksimalno iskoristili dobre vremenske uslove koji vladaju na jugu Bosne i Hercegovine. U prvoj izabranici Miodraga Ješića savladali su ekipu Metalgea iz Jajca rezultatom 4:0, a u drugoj koja je odigrana posljednjeg dana priprema u Čitluku remizirali su sa ekipom Brotnja. Svoje utiske sa ovogodišnjih zimskih priprema u Čitluku prenio nam je naš sjajni defanzivac Tomislav Barbarić. Pogledajte u nastavku šta je sve rekao naš standardni prvotimac o pripremama, novim igračima, na dolazećem periodu u kojem će naš klub boraviti u Turskoj. Pa mislim da smo odradili dobar posao, ja se osobno jako dobro osjećao. Nam igračima je uvijek ovaj pripremni dio u početku koja više se bazira na fizici i malo teže nam pada, ali mislim da smo radili dobar posao, uvjeti su bili odlični, vrijeme nas je poslužilo, domaćin nas je stvarno primio odlično i mislim da smo napravili pravi posao tu u Čitluku. Pa dobro, u početku sigurno da rezultat i sama izvedba nije toliko bitna, mislim da možemo biti zadovoljni kako smo odigrali te dvije utakmice, da šef može vidjeti želju i volju kod igrača za dokazivanjem. Ima puno kvalitetnih igrača, svi se borimo za svoje pozicije i mislim da smo to jako dobro odradili. Pa je, stiglo je 4-5 novih igrača. Mislim da smo ih jako dobro primili, da se osjećaju kao da su već duže vrijeme u klubu. Sve su to korektni, dobri dečki, kvalitetni igrači. Sigurno da će nam biti od pomoći u narednom tijeku. Mi se trudimo da se osjećaju što bolje među nama i mislim da tu nema nikakvih problema. Pa dobro, ta Turska sigurno da će biti puno više uigravanja, puno više lopte. Ja se osobno veselim Turskoj zato što bit će jači protivnici, bolji, možda bolji malo tereni. Tako da vidimo gdje smo i siguran sam da će šef tu tražiti da budemo ozbiljni, da odigramo kao da je prvenstvo i da vidimo gdje smo. Uvijek je veći draž kad igraš protiv malo jačih protivnika i u stvari da vidiš gdje si. Više informacije potražite na www.fksarajevo.ba i na našoj Facebook stranici.